PDV, vaučeri za plin, zamrzavanje nekih cijena? Evo, prvo stvari staviti u perspektivu, dakle, u odnosu na druge zemlje Europske unije, to je tema koju ja razgovaram s mojim kolegama od rujna, to povremeno spomenemo, ali evo do zadnjih dana kad se na to prošli tjedan ukazao, vidim da ta tema nije toliko dobila eho u medijima, ali sad je dobro da se o tome priča u medijima. Prvo moramo pogledati što se bilo u odnosu na druge zadnje 4 mjeseca. Dakle, cijene energenata za građanstvo, za kućanstvo nisu poskupili. Dakle, niti cijene struje, niti cijene plina. To se dogodilo zato što smo tiho radili, razgovarali, gledali da nema udara na standard građana. Još jednom ću pojasniti cijelu politiku vlade koja je kao i ovaj projekt cjelovita. Ako imamo najveću zdravstvenu krizu u zadnjih 100 godina, ako imamo ogromne financijske i ekonomske posljedice, ako imamo ugrozu na tržištu rada, onda vlada i država nastupa odvažno, agilno, brzo, čvrsto i očuva radna mjesta. Očuvamo radna mjesta. Ako uspijemo u odnosu na 2020. sada završiti 2021. sa izgledno dvoznamenkastim rastom BDP-a, onda ćemo sigurno iz takve optike politike vlade, koja je odgovorna i cjelovita, učiniti sve da kada završi sezona grijanja, prije toga donesemo okvir politika i mjera koje će smanjiti bilo kakav udar na standard građana, a koji bi bio uzrokovan rastom cijena energenata, koji su globalni trend, to je rast cijena plina. Čim imate rast cijene energenata, cijeli lanac se pokreće. Prema tome, mi imamo niz alata, alata na raspolaganju vlade, bilo da su određene mjere u pitanju, bilo da su aktivnosti najvećih distributera, to je u konkretnom slučaju Hrvatska elektroprivreda, koja također može poduzeti određene mjere, regulatori, a u konačnici vlada svojim mjerama politike, tako da ćemo do trenutka kada to pitanje postane aktualno imati cijeli paket koji će olakšati, odnosno spriječiti veći udar na standard građana.